Sutra će se održati prvi dan karijera PMF-a Sveučilišta u Zagrebu. Sve o njemu reći će nam naše drage gošće Mateja Cader i Marita Cvitanović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Pa dajte nam predstavite, kaj bi se to dogodilo? Pa glavna zamisao dana karijera je da poboljša mobilnost studenata na tržištu rada i da već sad poveže studente sa poslodavcima, da smanji taj jaz u pristupu i da im nije to tamo, jer kad studiraš onda ti je zaposlenje tamo negdje daleko, sad bitno da ja idem od ispita od ispita, da ja sve riješim. I onda se ne snađeš kad i onda dođe posao i ti gdje da se okrenem, gdje da uopće tražim, koje područje me zanima, a ovako ipak kada se dan karijere je zapravo prva stepenica u osnivanju karijernog centra, a karijerni centar će omogućiti više prakse za studente zato što će biti bolja komunikacija između studenata i poslodavaca. I onda student nakon što završi fakultet pod broj 1 imat će već iskustvo, a imat će, ako ne znanje gdje želi raditi, barem gdje ne želi raditi. Dobro. Tko se sudjeluje u organizaciji i što će sve biti na danu karijera? U organizaciji sudjeluju i studenti, i profesori, i docenti, tako da svi smo tamo. Svi smo tamo. Dobro, a što će biti? Što će točno konkretno biti ponuđeno? Ovako, od 10 do 6 će se održati u prostoru na kemijskom odsjeku. Štand do štanda, na svakom štandu je jedna firma koja se studentima dođe pričati o sebi. Jedan potencijalni poslodavac. Točno. I osim toga imamo i okrugle stolove sa učenicima, to jest studentima koji su prije bili na faksu, sa bivšim alumnijima. I oni isto će pričati, na primjer, kako je njihova karijera išla, jesu imali više poslova i tako dalje. Isto tako, da se približimo. Da. Za koga je zapravo namijenjen prvi dan karijera? Mogu doći srednjoškolci koji možda žele već razmišljati o svom fakultetskom smjeru pa onda poslije o poslu, ili je isključivo za studente? Na dan karijera može doći kogod hoće, znači pristup je otvoren, ali njima će možda biti manje zanimljivo zato što čak i studentima niže godine će biti manje zanimljivo jer oni još nemaju, ajmo reći, dovoljno znanja o svojim područjima da bi uopće bili zanimljivi poslodavcima za prakse. Tako da to je više namijenjeno studentima viših godina diplomskog studija i preddiplomskog studija. Tako da ako misli neko doći srednje škole ili, na primjer, kako imamo na otvorenim danima djecu iz osnovnih škola, to nije jednostavno namijenjeno za njih, zato imamo otvorene dane koji su baš usmjereni prema tome da predstave Prirodoslovno-matematički fakultet sa svim njegovim zanimljivostima i načinom rada. Kako je biti student PMF-a i zašto si se baš odlučila za taj fakultet? Biti student PMF-a je divno. U mogućnosti možemo ići i na praksu, možemo ići na terene, možemo polagati predmete koji nisu baš naša struka. Naprimjer, ja sam znanost o okolišu i to se najviše koncentrira na biologiju. Ali ja mogu isto i programiranje upisati. Ja mogu upisati šta god ima na PMF-u, isto i besplatno. Znači možete kombinirati predmete s različitih smjerova. Da. Sjajno. Da, i izborni predmet može biti koji god želite. Wow. Eto. Možeš nam svoj fakultet predstaviti? Na kemiji baš nije tako od samog početka. Na preddiplomskom studiju se imaju točno ono što se treba položiti. Ako veliku satnicu zauzimaju baš obavezni kolegiji, ali nakon što se upiše diplomski studij na istraživačkom smjeru, na primjer, se bira 2 od 5 grana kemije, ali sa te 2 grane kemije se moraju slušati samo obavezni kolegiji. Ostalo izborni predmet također se može uzeti sa bilo koje grane kemije, ovisno o tome šta vas zanima i za što se želite točno osposobljavati. Kakav je interes danas mladih za PMF-om? Pa ja mislim da je jako velik. Mi na zadnjoj sjednici smo gledali koliko nam je studenta upisano i bilo je 93%, više manje 93-95%. Tako da popunjeno je. Bravo. Ima ljudi. Ovo me svaka čast. Kako to da ste se vas dvije odlučile uključiti u ovaj prvi dan karijera? Jednostavno smo imale želju, znali smo da je to nešto veliko, zato što neki fakulteti već imaju svoje karijerne centre, svoje dane karijera, tako da znali smo da će jednog dana to doći i kod nas i željeli smo biti dio organizacije koja će baš biti u prvom danu karijere, jer mislimo da je to nešto posebno. Jesu li neki studenti, bivši sada već, upravo preko dana karijera našli svoje buduće poslodavce? Imate li tu informaciju?
Nemamo još jer je ovo tu prvi dan karijera. A, da. Ali nadam se, ono, to nam je cilj, nadam se. Sudjelovat će zapravo i brojni profesori na okruglim stolovima i na sličnim sadržajima. A, hoćemo malo o tim, zapravo, što će se još sve događati? Kakvi briefinzi, kakve predavanje i okrugli stolovi će biti? Znači, osim okruglih stolova, simpozija za nastavnike, također i neke firme će moći držati predavanja. Mm-hmm. Znači, mi nismo ograničili firmu, sad vi trebate doći i govoriti o povijesti svoje firme ili ne znam kakve okvire im stavljali. Mi smo im rekli, neki od vaših predavača mogu doći i mogu održati predavanje na koju god temu oni specijaliziraju. Znači, ako neko s matematike želi doći ne pričati o svoje firme, nego pričati o temeljima poslovne matematike, on to može napraviti. A što se tiče okruglih stolova, tu imamo i nastavnike i alumnije sa svih odsjeka. Znači, nastavnici su ovdje jednako zastupljeni kao svi ostali alumni, a baš za nastavnike kasnije imamo simpozij nastavnika gdje će oni pričati o svom radu sa učenicima i prezentirati projekte sa učenicima uz pomoć plakata i prezentacija. Eto, pa vi ste mislili na njih. Kužiš. Oni su mislili na sve, tako da, eto, ne znam. Planira se osnovati karijerni centar PMF-a, ako se ne varam, pa možeš nam malo podrobnije o tome? Može, ovako, to bi trebalo se osnovati na poticaj Agencije za znanost i visoko obrazovanje. Dobro. Tako da, to bi trebalo biti fizičko mjesto sa zaposlenom osobom koja bi bila odgovorna za sve studente PMF-a i onda bilo ko može doći tamo za praksu, za savjet u kojoj bi se karijeru htjeli koji bi htjeli imati karijeru, što bi još. I to bi sve bilo, znači, za, kao model za proširivanje suradnje. Znači, bilo između poslodavaca, bilo između alumna, znači, ono, i networking, svašta to ima. Dakle, zapravo je jako bitno da ono, ima i to nekakvo, ta nekakva tampon zona, odnosno middle space između fakulteta. Dakle, nije dovoljno više samo imati fakultetsko obrazovanje i sad si ti spreman dalje, nego jednostavno te treba neko brifirati i o načinu razgovora s poslodavcima i o, ne znam, ponašanju na poslu. Koliko je to bitno, taj segment, pored fakulteta? Pa osobno smatram da je to jako bitno zato što isto kako je neko drugi završio taj fakultet i ti si završio taj fakultet i takvih pojedinaca ima puno. Ali ono što će te odvojiti iz mase je kako ti dođeš, kako pristupiš poslodavcu, koja iskustva mu daš. Znači, ja sam organizirao ovo i ovo, bio sam dio ovog i ovog, moje iskustva su ovakva i ovakva. To će definitivno te učiniti puno kompetentnim za neko radno mjesto, neki radni odnos od nekog drugog koji je samo striktno završio fakultet. Da. Curke, hvala vam puno što ste došle. Hvala. Puno uspjeha s prvim danom i sa svim ostalim danima i dođite nam opet. Da. I nađite poslodavca. Da. Držimo fige. I mi vam držimo fige.